Projekt je multimedijalnog karaktera. Tema su granice ljudskog tijela, odnosno naš doživljaj tijela ili pak doživljaj medicine. Ono što možemo vidjeti trenutno u prostoru su kostimi tretirani kao objekti, kao instalacije, ali isto tako i fotografije. I zapravo možemo reći multimedijalni radovi u širem smislu. Dakle, imamo iza mene upravo što možete vidjeti filmske uratke i video radove. Izložbu možete pogledati još ovog vikenda od 10 do 13 i od 18 do 23 sata. U isto vrijeme još vas u galeriji Rigo očekuje izložba Snežane Golubović. Riječ je o instalaciji koja na neki način metaforički personificira autoričen život. Ona je tijekom 3 dana izvodila performans uživo, koji moram reći isto bio iznimno posjećen i zapravo izvodeći performans iskrojila instalaciju u cijelom prostoru koja i dalje pljeni pažnju. U tijeku je priprema interaktivne samostalne izložbe Vlaste Žanić, koja će se 12. rujna otvoriti u galeriji Rigo. U njoj će moći sudjelovati i posjetitelji, a bogat vas program očekuje i u muzeju. Radimo na 6. slikovnici po redu iz serije Bakine bilježnice, slikovnice koje objedinjuju zapravo zajednički rad najmlađih i osoba treće životne dobi i kroz kojima zapravo isto tako progovaramo o Novigradu u nekim prošlim vremenima.